mislila da se izgubila, ugledala je prekrasnu djevojku, svu u bijelu. Ja sam dobra bila sjevera. Drago mi je, ja sam Dorothy, a ovo je Toto. A reci nam gdje sam? Ovo je zemlja Oz. Ovdje žive patuljci koji se jako vesele tom dolasku. Tvoja je kuća pala na zlu vješticu istoka i tako ih oslobodila.